Akcija kojom su nakon 4 godine okupacije pobunjenih Srba oslobođena područja Sjevernoj Dalmaciji, Lici, Banovini i Kordunu trajala je 84 sata. Oslobođena je petina hrvatskog teritorija. Brza i učinkovita vojna operacija ipak je pripremana puno duže. S nama je jedan od aktivnih sudionika pripreme Oluje, umirovljeni brigadir Jasen Konkrovinović. Dobar dan i dobrodošli u našu emisiju. Dobar dan, pozdrav vama, pozdrav gledateljima, posebno hrvatskim braniteljima i njihovim obiteljima. U Domovinskom ratu Oluja je najznačajnija vojna operacija. Dakle, što se sve s njome postiglo? Pa u vojničkom pogledu, u svakom slučaju, prvo smo pokazali da imamo vojsku koja može osloboditi i obraniti svoju zemlju. Ono što je neposredno operacija Oluja i Hrvatske oružane snage pokazale u toj operaciji i dalo, to je sloboda hrvatskom narodu, to je oslobođenje hrvatskog teritorija i to je snažna poluga političkim diplomatskim nastojanjima hrvatskog vodstva u osiguranju pozicije Hrvatske u razvoju međunarodnih odnosa i pozicioniranju Hrvatske. Vi ste bili među rijetkima koji su bili na početku uključeni u cijelu pripremu. Kako je to izgledalo? Koliko se zapravo dugo pripremala cijela akcija i tko je sve znao za nju? Neposredne pripreme za operaciju mogli bismo i svesti da su počele 1994. godine. Posredno krenulo je već 1992. ili 1993. Kad kažem posredno, zacijelo intencija uspostave obrazovanja, školovanja zapovjednog kadra, zapovjednika brigada, pukovnja, među kojima sam bio i ja na terenu. Dakle, kroz formiranje zapovjedno-stožerne škole bio je značajan napredak. Dakle, svi oni časnici koji su stjecali iskustvo kroz domovinski rat, kroz neposredne borbe, bez prethodnog bitnijeg ili značajnijeg vojnog školovanja, uključeni su u taj proces pripreme za zapovijedanje i oslobađanje Republike Hrvatske. Pored toga imali smo obuke, integrirane obuke, treninge, jer u operaciji Oluja imali smo toliku snagu da smo vrlo uspješno sudjelovali i sa zrakoplovstvom, i sa helikopterima, i sa oklopništvom, i sa topništvom, i sa ljudstvom. Dakle, manevar je bio nešto čime smo razvalili protivnika u toj operaciji. Neposredne pripreme krenule su definitivno smjernicama tadašnjeg vrhovnog zapovjednika da počnemo sa pripremom izrade planova i dokumenata za oslobođenje okupiranih dijelova Republike Hrvatske. Taj dio je odrađivao odjel za ratno planiranje, normalno u suradnji sa svim segmentima glavnoga stožera, u suradnji sa svim zapovjednicima zbornih područja, u suradnji sa logistikom, obavještajnom zajednicom. I ono što smo tada imali kao jedan iskorak bile su i ratne igre, proigravanja koja smo pripremali u odjelu ratnog planiranja. Išli od zbornog područja do zbornog područja, zapovjednicima tih sastavnica davali te zadaće, interaktivno 3 dana promatrali koji se problemi nameću, kako ih rješavaju, koje informacije imaju na terenu kako bi uobličili, popravili, dogradili same smjernice, odnosno konačnu direktivu vrhovnog zapovjednika za operaciju Oluja. Iz današnje perspektive, naravno, kada se govori o toj akciji, svima nam se čini da je to bilo jako brzo i jest 84 sata. Međutim, sami vojnici, pa i zapovjednici, neki od njih, pa i sam Ante Gotovina danas je rekao da je uvijek vojniku potreban onaj jedan dan više da bi se akcija dobro provela. Neki su procjenjivali da će cijela Oluja trajati 10 dana. Što je doprinijelo da je sve išlo tako brzo? Procjene od 10 dana kod nas u stožeru nisu kao takve stajale, iako određeni komentatora političkih vojnih ima u tom pravcu. Ono što je pomoglo, dakle, naglasio sam, to je nevjerojatna moć, uigranost samih postrojbi u izvršenju zadaća. Izvrsni zapovjednici koji su se izgradili na bojištu u interakciji sa ljudima, usvajajući znanje teoretsko, ali ono što sve to omogućuje, to je bila definitivno dobro postavljena i strategija i strategijska zamisao. Mi danas obilježavamo ovaj dan kao spomen dan i kao dan branitelja i pobjedu i simbol toga jest zastava, podizanje zastave u Kninu, oslobađanje Knina,
Ali u vojnom pogledu, za sam strateški zamah operacije, nazvaću ne akcije Oluja, nije bio presudno samo oslobađanje Knina, da me se krivo ne shvati, već temeljna zadaća presjecanje okupiranog teritorija i spajanje hrvatskih snaga sa područjem 5. korpusa armije Bosne i Hercegovine, gdje je prva gardijska brigada pod vođenjem generala Miličevića, indirektno koordinacijom generala Marekovića, odradila fantastičan posao. Dakle, to je bilo nešto na razini blitzkriga. Probiti se uz potporu zrakoplovstva, koju isto treba naznačiti. Dakle, to je bila integrirana operacija gdje su snage zrakoplovstva ne samo u startu oštetile ili uništile njihov sustav zapovijedanja i vođenja, nego smo imali i neposrednu potporu, dakle blisku zračnu potporu, a vjerujem, po onome što kasnije smo saznali, da i strah koji je stvarao kod neprijateljske vojske pred našeg zrakoplovstva i helikoptera i itekako dao značajnu komponentu u toj operaciji. Naravno, u ratu se uvijek vode na ovoj psihološkoj razini, što je bilo isto ključno da bi se na suprotnoj strani proizveo taj efekt, da bi oni krenuli zapravo na povlačenje svoje snage. Pa mi smo učinili dva psihološka efekta. To je bila uspješnost operacije Bljesak i uspješnost operacije Ljeto 95. Sav ostali dio svoje, nazovimo to, propagande su odradili sami, dakle plašeći građanstvo na okupiranom području Hrvatske, kako idu ubojice, kako niko neće ostati živ, i te kako je pripomoglo u tom psihološkom ratovanju. U tom segmentu su, ja bih rekao, pobjedili sami sebe. Uh-huh. Ako se sjed prisjetite ti prije točno 25 godina, gdje je točno onda bila vaša pozicija i što pamtite iz ova ta dva prva dana kada je u pitanju Oluja? Da, malo bi se mogao našaliti na ovoj malo prije fotografiji iz operativnog središta glavnog stožera, gdje je i predsjednik Republike. Negdje u lijevom kutu je bila moja pozicija. Dakle, ja sam bio časnik za savjetovanje načelnika za uporabu kopnene vojske u tom trenutku. Dakle, na strateškoj razini za operaciju Bljesak, a onda je to iskustvo iskorišteno i za operaciju Oluja, uspostavljen je združeni stožer za koordinaciju i praćenje i usmjeravanje operacije. Dakle, kada operacija krene, načelnik glavnog stožera, generali ne mogu više kao na džojstik pomicati postrojbe kako se kome može svidjeti. Dakle, to je jedan zamah, nešto što je planirao kako treba ili nije kako treba. Naše je bilo da koordiniramo i pomognemo ako je negdje zapelo, ako je negdje išlo prebrzo, ako negdje treba ostvariti zrakoplovnu potporu. Evo, to je bila uloga tog stožera. Normalno da imamo apsolutnu svjesnost situacije na bojištu, koja je bila prikazana i vrhovnom zapovjedniku i njegovim glavnim suradnicima iz Vlade Republike Hrvatske, ministru obrane itd. Sada kada kažemo i govorimo 25 godina nakon, znamo da je Oluja se proučava na vojnim učilištima. Mislite li da je možda moglo nešto ipak biti drugačije? Znamo da je svaki ljudski život vrijedan. Koliki su zapravo bili gubici sa hrvatske strane? Pa kada proučavamo, možemo sad proučavati što je učinjeno krivo. Sama zamisao nikakvih primjedbi u našem promatranju ostvarenoga nema. Dakle, da li je trebalo nešto zamisliti drugačije? Ono što je trebalo odraditi drugačije, to je pridržavati se plana. Jedan od bitnih odmaka od pridržavanja plana bio je napad naših snaga iz pravca Siska prema Petrinji. Tu se nije poštivala direktiva vrhovnog zapovjednika, zato je došlo do određenih, nažalost, stradanja koja su kao vojnički segment manevra nakon dan ili dva riješena. Nažalost, žrtve su po meni, i ne samo po meni, bile, nažalost, tu neželjene. Naravno, uvijek se propituje taj osjećaj i svi mi obični ljudi koji smo mogli svake godine se prisjetiti tih slika ulaska u Knin. No, kao vojniku, kakav je osjećaj ući generalno u neko oslobođeno područje? Pa na to mogu odgovoriti iz svog dijela priče, kada me general Červenko tek drugi dan nakon oslobođenja Petrinje pustio sa radnog mjesta na 2 sata da se zaletim. Dakle, kako meni, tako i svim sigurno braniteljima, srce i tijelo drhti. Taj osjećaj, evo, ja ga i u ovom trenutku imam. Dakle, čovjek zadrhti.
Vi ste naravno sudjelovali i u akciji Bljesak, ona je prethodila akciji Oluja. Ipak o Bljesku se puno manje priča, iako je zapravo ono Bljesak označio prekretnicu za bojište zapadne Slavonije. Pa Bljesak nije označio u tom smislu prekretnicu za bojište zapadne Slavonije, nego je temeljno pokazao i stranim promatračima, a i nama što smo duboko vjerovali, sposobnost da jasno i brzo našom doktrinom, našom strategijom možemo ostvariti postavljene vojne zadaće i ciljeve. A koliko je inače za uspješnost bilo koje vojne akcije važna motiviranost vojnika? Pa ja najčešće i kada predajem na vojnom učilištu dajem u primjeru i ne samo kod nas, nego kad sam držao određene seminare i u Americi i pri NATO-u, je bila 1991. godina gdje smo slabo ili nikako naoružani neku snagu, jedan ili dva, množili upravo sa tom motivacijom. Motivacija je čovjeka nešto prejako, presnažno u svakoj bitci, sigurno. Koliko je akcija Oluja inače bila važna i sa ovog vojnog aspekta za susjednu BiH? Pa za susjednu BiH sam sporazum potpisan, čini mi se, u Splitu 22. srpnja omogućio je i oslobođenje Bosne i Hercegovine i mir i uspostavu mira i u Bosni i Hercegovini. Prije svega, htio to neko priznati ili ne, djelovanjem oružanih snaga Republike Hrvatske, sukladno Splitskoj deklaraciji. Predsjednik države na ovu 25. obljetnicu podijelio odličja i postrojbama HVO-a. Zapovjednik Oluje jučer je u Kninu rekao da su oni uvijek bili ravnopravni s Hrvatskom vojskom. Ipak uvijek je tu bilo nekakvih prijepora. Ti ljudi i svi koji su sudjelovali u tom ratu čekali su 25 godina da dobiju odličja. Kaže predsjednik, bilo je to pitanje duga časti. Kako to komentirate? Vidimo sada da postoje ti prijepori oko, naravno, odličja gospodinu Jeliću, koji je optužen u BiH za zločine. Oko same optužnice i mogućnosti pravične obrane mogli bi posebno govoriti. Ono što sigurno je da zahvala vojnicima 3 godine, 5 godina ili 15 godina data promaknuća ili odlikovanja imaju svoju težinu i imaju svoj čin i to hrvatskom branitelju znači, ali znači i svim onim mladim časnicima i vojnicima koji se školuju i znaju koji doprinos vrijednosti, časti, davanje odlikovanja ima. Dobro, ali vidimo da je prošlo jako puno godina i vremena. Neki od njih sami su rekli da su već bili gotovo sigurni i da nikada neće dobiti ta odličja. Čisto s tog nekog aspekta, koliko je 25 godina nakon rata se ispravljaju neke nedorečenosti, nepravde. Sam Gotovina je također jučer ukazao na to. Nikad nije kasno, ali ovo je bilo prilično kasno. Jer, kažem, osim HVO-a dobili su i najviše državna odličja i ratni zapovjednici. HVO je sudjelovao, ja sam bio sudionik operacije ETO 95. Dakle, neosporan je i taj doprinos u pripremama oslobođenja same Hrvatske u sudjelovanju operacije ETO 95 i naknadnim operacijama na teritoriju Bosne i Hercegovine i red je odlikovati. Zašto politike i političari nisu odlikovali? To je više pitanje prema njima, a ne prema meni kao vojniku. Vidjeli smo i danas, čuli u govorima isprike za zločine koji su se dogodili sa hrvatske strane. Kada se vratimo zapravo u to vrijeme Oluje, u oči akcije, hrvatskim vojnicima izdana je stroga zapovjed o zaštiti civila i civilnih objekata. Ipak zločini su se dogodili. Po vašem nekom mišljenju, koliko danas ti događaju opterećuju odnose Hrvata i Srba i je li trebalo brže i sustavnije kažnjavati pojedince koji su to napravili? Dobro, postavili ste mi pitanje malo izvan moje domene, ali ono što je sigurno... Pitam vas hrvatski, kao vojnika, hrvatski, kao nekoga tako koji kao, dakle, hrvatski časnik, hrvatski zapovjednik, hrvatski vojnik nije časnik, nije častan čovjek, nije vojnik ukoliko je ubio civila, ukoliko je ubio zarobljenog vojnika ili vojnika koji se predao. I tu nema dvojbe. Dakle, svaki takav događaj svakog časnog hrvatskog branitelja opterećuje. I tu dalje rasprave nema. Da li su se te stvari mogle i trebali rješavati ranije, zacijelo da da. Sama operacija, same zapovjedi, same direktive, koliko smo naglaske na to stavili, koliko je i predsjednik Tuđman naglašavao i pokojni general Červenko kao načelnik stožera zapovjednici zbornih područja je neupitna. Mi za tijekom operacije nismo imali izvještaje o takvim zbivanjima na
na terenu, dakle u ta tri, odnosno četiri dana. Dobro, smatrate li ipak da su sami procesi privođenja pravdi takvih ljudi trebali biti brži? Da, sigurno da. Ali taj dio pripada nekim drugim segmentima hrvatskog društva, ne same vojske. Naravno, svi se sjećamo i kako je nastala hrvatska vojska u tim ratnim okolnostima. Kada gledate današnju perspektivu, današnju opremljenost, kako biste ocijenili situaciju u hrvatskoj vojsci? Ono što mogu ocijeniti da smo, na žalost ili na sreću, 95. bili kudi kamo bolje opremljeni i kudi kamo bolje kadrovski odabrani i razvijeni nego li što je to danas. Nažalost, čini mi se da nekoliko zadnjih godina, ne kažem desetljeće, postoje određeno lutanje na strateškoj razini, kako voditi opremanje, modernizaciju i namjenu samih oružanih snaga, za koji scenarij opremati, za koji scenarij uvježbavati. Onaj dio koji se veže uz međunarodne operacije u inozemstvu, dakle gdje smo sudjelovali u Afganistanu, na Kosovu, i Poljskoj i Litvi, taj segment opremanja i uvježbavanja je vrlo dobar, odnosno u segmentima izniman. No, za samu moguću obranu teritorija ili scenarij nekih drugih ratovanja, bojim se da smo napravili krupna zaostajanja. Na kojim točno segmentima? Znamo, u Hrvatskoj dugo se vodila polemika, onda je konačno se i prelomilo da se ide u nabavku borbenih zrakoplova. Znamo kako je ta priča završila. Sada smo u jednoj posebnoj situaciji ekonomskoj, pa zrakoplovi nisu sigurno u prvom planu i pitanje je kada ćemo ih nabaviti. Mislite li i da je zapravo Hrvatsko ratno zrakoplovstvo u posebno teškoj situaciji? Pa, Hrvatsko ratno zrakoplovstvo, ako ga usporedimo sa 95. godinom, je u posebno teškoj situaciji. Dakle, tada smo imali i cijelu skadrilu transportnih helikoptera i cijeli niz iskusnih pilota, MIG-ove, MH-24 borbene helikoptere. Danas smo dosta daleko od toga i obnoviti te snage i uspostaviti treba vrijeme i treba godina, što nije sporno. Vojska se ne razvija od danas do sutra. Mi smo, dakle, Oluju pripremali 3 godine. Izgradnja oružanih snaga ili modernizacija ili remodernizacija može trajati 5 do 10 godina. Ako još u to uključimo segment mornarice, on može zahtijevati duže vrijeme. Ono što mislim da ova vlada sada na čelu sa gospodinom Plenkovićem ima mogućnost da u miru postavi temelje strateške strategije gdje se želi doći i zašto se tu želi doći. A nakon toga, da li je to odabir puške A, pištolja B ili aviona C, je kudi i kamo manje bitan. Kada govorimo o ljudstvu, koliko su recimo danas mladi zainteresirani za profesionalnu vojsku, imali Hrvatska vojska problema sa popunom kadrova? Pa, neću govoriti o problemima. Dakle, postoji u cijeloj Europi, u demokratskoj razvijenom svijetu, u zadnje 2 desetljeća značajan pad motivacije i interesa za služenje oružanim snagama. No, u isto vrijeme, broj mladih zainteresiranih u određenim segmentima je i dalje prisutan. I tu motivaciju treba graditi i razvijati, ljudima ponuditi jasne mogućnosti života i rada u vojsci. Dakle, neko jednostavno želi biti vojnik i u tome uživa i to mu je poziv. I to mu onda treba omogućiti, ali i od njega stvoriti respektibilnog vojnika. Može li se to u hrvatskim vojarnama? Pa, moje osobno viđenje je da razmještaj postrojbi povojarna po gradovima više pripada razdoblju 17. ili 18. stoljeća ili nekim političkim kratkoročnim inicijativama. Danas ni u sportu, ni u nogometu, gdje recimo moj sin igra vrhunski nogomet, nije to moguće raditi na principu idem kući autobusom, doću na trening, vraćam se nazad. Dakle, trebaju kampusi, trebaju prostori gdje se može sva moguća integrirana potpora znanja, opreme, zajedničkog djelovanja osigurati. Gospodine Krovinoviću, hvala vam lijepo na današnjem gostovanju i na vašem doprinosu u ovoj emisiji. Hvala vam. A mi idemo na kraću reklamnu stanku. Nakon toga vraćamo se analizi svih današnjih govora koji su upućeni iz Knina. S nama će biti povjesničar Tvrtko Jakovina.